Što ste se odazvali današnjoj tiskovnoj konferenciji za medije Hrvatskih suverenista, a vezano je za jučerašnji incident koji je obilježio saborski zastupnik HDZ-a Ante Deur, je grubo izvrijeđao saborskog zastupnika Hrvatskih suverenista gospodina Željka Sačića, nazavši ga jugoslovenskim govedom. Mislim da je ovakav riječnik neprimjeren za seosku birtiju, a kamoli za Sabor Republike Hrvatske. Znači, to je jedan, ja bih rekao, drumski, razbojnički rječnik i upravo zbog ovakvih ponašanja pojedinih zastupnika Hrvatski sabor gotovo jedva dobije prolaznu ocjenu, odnosno 2,2 od hrvatske javnosti. Mislim da je bilo nezabilježeno u dosadašnjoj saborskoj praksi, pogotovo što se tiče ovog saziva sabora, da se nekoga vrijeđa na taj način i reći mu u lice da je jugoslovensko govedo, a pogotovo kada znamo, imamo u vidu da se radi o hrvatskom branitelju, o generalu Hrvatske vojske, tako da je jednostavno ovakva komunikacija neprihvatljiva i mislim da je predsjednik sabora grubo prekršio sam poslovnik. On je trebao gospodina Deura promptno izbaciti nakon opetovanog vrijeđanja saborskog zastupnika Sačića iz sabornice, ali to nije učinio samo iz jednog razloga, jer bi Hrvatska demokratska zajednica, odnosno vladajuća većina, ostala bez jedne ruke prilikom glasovanja. I to je najbolji primjer kako predsjednik sabora koristi dvostruke aršine, kako istovremeno izbacuje saborske zastupnike oporbe ukoliko prijeđu vrijeme od nekoliko sekundi dozvoljeno, a s druge strane štiti vladajuću većinu. Kolega Sačića je izbacio prije 2 tjedna na 2 dana iz sabora i nije mogao sudjelovati u saborskim raspravama, vjerojatno i opravdano zbog samog njegovog nastupa prije 2 tjedna, ali isto tako morao je jučer izbaciti kolegu Deura ukoliko želi držati parlamentarizam i biti zaštitnik parlamentarizma kao čelni čovjek Hrvatskog sabora. Stoga očekujemo i ispriku predsjednika Jandrokovića zbog grubog narušenog poslovnika, ali i ispriku predsjednika kluba zastupnika HDZ-a gospodina Reinera zbog ponašanja, nedoličnog ponašanja gospodina Deura i vrijeđanja saborskog zastupnika i generala Hrvatske vojske i policije Željka Sačića. Mislim da je to jednostavno neprihvatljivo i mislim da ovakva komunikacija ne vodi ničemu. Mi uvijek jesmo za žustru raspravu, argumentiranu raspravu, za kritiziranje, ali ne kritiziranje na osobnoj razini, ne vrijeđanje na osobnoj razini. Možemo kritizirati politiku, ali nikad nećemo sebi dozvoliti vrijeđati nekoga na osobnoj razini i ukoliko to ne dozvoljamo sebi, ne možemo prihvatiti da itko i nas vrijeđa na ovoj osobnoj razini, a ovo jučer je stvarno bilo gadljivo i vrijeđanje na osobnoj razini. Evo, ja vam se zahvaljujem ako imate neke pitanja.